Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Osvrt. Večeras ste sa mnom u društvu Marija Boban, nacionalna predsjednica zajednice žena Katarina Zrinski i pročelnica katedre za ekonomske i financijske znanosti Pravnog fakulteta u Splitu. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, zahvaljujem. Evo, na samom početku, s obzirom da sam vas prvo predstavila kao nacionalnu predsjednicu zajednice žena Katarina Zrinski, mi ćemo večeras govoriti i o samoj zajednici, i o ženama u stranci, u politici, ali i općenito o ženama u hrvatskom društvu. Vi ste tek odnedavno postali nacionalna predsjednica ove zajednice, točnije od 27. listopada. Jeste li uspjeli pohvatati sve konce, kako se kaže? Najprije zahvaljujem na pozivu u emisiju. Moram priznati da mi je velika čast što ovdje mogu predstavljati tako jednu veliku zajednicu koja, kad kažemo o 20 županija i gradu Zagrebu, znači na neki način 75.000 žena u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ono što mi je na neki način najinteresantnija tema jest da nisu sve samo članice HDZ-a. Dakle, ukoliko ima i zainteresiranih, one koje nisu članice samo ispunjavaju pristupnicu. A one koje jesu, dakle, automatizmom postaju članice zajednice žena. Moram priznati, zanimljivo. Ovo je dodatan polet u politiku, slobodno tako mogu reći, s obzirom da su predsjednice bile, evo, i bivša premijerka Jadranka Kosor, jedna je od predsjednica, pa onda i Bianca Matković je bila predsjednica. Znači li to da ćemo onda za koju godinu možda i vas vidjeti na jednoj tako visokoj funkciji? Evo, moram priznati da sam ja 3 godine u HDZ-u i da je meni na neki način bio izazov uključivanje žena i na neki način u sve sfere društvenog života, pa tako i političkog. Osobno imam motivaciju, jer nekako svi moji prijatelji, kolege, kolegice su kritičari. Dakle, svi smo mi na kavi, privatno, uvijek kritičari svakodnevnih događanja, ali politika je izazov jer dobijete poticaj da nešto mijenjate. Naravno, svrstavate se u onu stranku, one strukture ili nezavisne liste gdje pripadate. Ja sam to htjela pitati, što vas je privuklo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i to baš prije 3 godine. Nije bio slavan trenutak, moram tako reći, vašeg priključenja. Oni koji me poznaju su mi postavili to pitanje, ali su vrlo vjerojatno brzo našli odgovor. Dakle, motivacija, promjene, dakle nešto kad se mijenja na bolje, kad se pokušava pronaći novi put, pa tako i u Hrvatskoj demokratskoj zajednici koja je sad, kako kaže naš predsjednik Tomislav Karamarko, u fazi konsolidacije članstva, kada pokušavamo naći put prema novoj, na neki način, narodnjačkoj stranci, vraćamo se i korijenima. Dakle, vraćamo se korijenima koje je stvarao naš prvi predsjednik, dr. Franjo Tuđman. Dakle, onom što smo bili, dakle, ono čim smo postali, dakle, jer ono što ljudi često zaboravljaju jest podrijetlo. Dakle, hrvatsko podrijetlo i hrvatska neovisnost, i to je na neki način temelj hrvatske države. Eto, to su kratko nekakve 3 stvari koje su mene potakle. Što je sa ženama u stranci? Vi ste, kad ste došli prije 3 godine, nije se situacija do sada nešto pretjerano promijenila što se žena tiče. Međutim, kad se vratimo u prošlost, u 90. početak 90-ih, kakva je onda situacija bila u stranci? Ovako, nažalost, ne samo u HDZ-u, nego u većini stranki, pa i europskih stranki, još uvijek postoji kvota žena. Dakle, zašto kažem nažalost? Jer je nužna. Jer pokušavamo afirmirati što više žena u političkim strukturama. Međutim, ne možemo sad kriviti na taj način muški dio populacije. Zašto? Nego i žene. Tako, jer pazite, ne možete nekog prisiliti da se bavi politikom. Dakle, ne možete nekome, nije to odlazak do frizera, do kozmetičkog salona ili odlazak u kino. Dakle, ulaskom u politiku postajete javna osoba. Pitanje je da li ste zainteresirani da se na taj način eksponirate, da li želite, ali sve one žene koje žele, koje jesu dio stranke, moj cilj je dati im šansu. Dakle, pokušati pronaći put i na neki način dati im pomoć. Je li politika na neki način muško zanimanje? Evo, i sami ste rekli, ne samo u Hrvatskoj, već i u svijetu. Možemo ili to tako gledati, tako smatramo. Međutim, evo, ko je šefica Europske zajednice? Dakle, Angela Merkel. Dakle, jedna od najpoznatijih žena trenutno u Europskoj uniji. Žena muškog karaktera, slobodno mogu reći. Sad ne znam kako vam ja izgledam u ovoj situaciji, možda atipično, ali na neki način nisam za kompromise. Dakle, ne bih rekla da bih morala izgledati kao muško. Međutim, u akademskoj zajednici iz koje ja i potičem, i moram priznat, još uvijek svi moji prihodi idu od Pravnog fakulteta u Splitu, time se i ponosim. Dakle,
velik je put da vi postanete, pod navodnike, profesionalni političar. Međutim, evo, od angažmana na lokalnoj razini u nekoliko mjeseci sam došla do nacionalne razine. Dakle, članica sam predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice. To je za mene jedno veliko postignuće, velika stvar, da sudjelujete u stvarima koje mijenjaju. Dakle, mijenjaju Hrvatsku, mijenjaju svih nas. I ako ja mogu doprinijeti da više žena bude uključeno, svakako vjerujte mi da ću se za to boriti. Vi radite na Pravnom fakultetu u Splitu. Krenut ćemo od te zajednice. Jesu li žene i muškarci u jednoj takvoj instituciji ravnopravni? Vjerujte mi da jesu. Budući da u akademskoj zajednici sve ovisi o vašim osobnim postignućima. Dakle, ranije je to bio magisterij pa doktorat, danas je to doktorski studij. Nakon toga idete u viša zvanja bez obzira na spol. Uvijek vam je na svakom natječaju napisano da se mogu podjednako prijaviti, dakle u svim natječajima, pa tako i našim akademskim zajednicama, na neki način pristupnici oba spola. Kao i u svim poslovima, ja nikad ne dijelim na muške i ženske. Dakle, jedino volja i želja da uspijete. Tako se završava i fakultet, tako se piše magisterij, tako se radi doktorat. Naime, često puta se možda stvara sfera koja odbija žene jer se kaže da se ne može imati vremena za karijeru i za obitelj. Međutim, dobrom organizacijom mislim da sve to možete ipak postići. Možemo slobodno reći da je Hrvatska podijeljena na neki način na dijelove koji žive sasvim drugačije od Dalmacije. Nekako mi smo hrvatsko društvo tradicionalno, imamo tradicionalan način života, težimo tradicionalno podijeli radnih uloga. Međutim, čini mi se da se to nekako Zagreb i okolica drugačije odnosi nego li Dalmacija. Oni su više europski nego li mi. Mi još uvijek zaostajemo. Pretpostavljam da Slavonija, Gorski kotar i Lika opet zaostaju i za Dalmacijom. Kad će se to promijeniti? Imamo dobre zakone, mnogi kažu treba ga se samo pridržavati, treba ga primjenjivati, ali kako? Evo ovako, ja moram reći da sam odmah lokal patriot. Dakle, prvenstveno ne zaboravljam korijene. Dakle, potičem iz Splita i mislim da je Split, evo sad ću reći javno, najljepši grad na svijetu. Mislim da nema nikog ko živi u Splitu da to ne kaže. Ima jednakih prilika. Vjerujte mi, u svim gradovima, ali je pitanje što vi želite. Dakle, da li se vi vidite u jednom užurbanom gradu, u jednoj urbanoj sredini kao što je to Zagreb, ili želite mirniji život, ili želite kao mi manje, kraće destinacije gdje imate možda 20 minuta s jednog kraja grada do drugog, pa stignete i na kavu i s prijateljima i na posao. Odlazak u veći grad znači i duže vrijeme na poslu, duže radne sate, odlazak. Dakle, govorim sa ženskog aspekta. Automatski gledate prilike ili nekakve podnavodnike prijetnje za obiteljski život. Još uvijek u Splitu imamo radno vrijeme do 3-4. U velikoj većini slučajeva. U Zagrebu je to 5. Povratak je možda sat vremena. Slavonija je slično kao u Dalmaciji. Istra je specifična. Ja bih samo rekla da biramo. I uvijek sam zato da ne morate cijeli život živjeti u jednom gradu. Ako smatrate da vam je negdje bolje, ljepše, pokušate, vratite se. Kod nas je taj mentalitet još uvijek na nekoj drugoj razini. Mislim da se i to slažemo. Dakle, mi smo onako s roditeljima možda i do 30, ako treba, onda se ode prema van. Dakle, taj jedan trend života, mislim da je u Zagrebu kao metropoli, onima kojima se sviđa, vjerojatno zastupljeniji. Kako ne vratiti žene u politiku? Vidjeli smo sad i popise stanovništva. Ima više žena nego li muškaraca. Drage žene, ima prilike i za vas. Iskreno. Ja putem zajednice žene i nastojim motivirati. Dakle, žene, većinom svi misle da je to humanitarni rad. Dakle, velika je stvar biti uključen i žene zaista imaju veliko srce, pogotovo moje žene u Katarini Zrinski, žene HDZ-a. Mislim da biste trebali, svakako preporučujem i posjetiti naše Facebook stranice, pa tako i Facebook stranicu Zajednice žena Katarina Zrinski. Sve su umrežene i ta stranica se na dnevnoj bazi puni sadržajima. Sad pred Božić, ali ne samo pred Božić, sa dobrim dijelima, sa predstavama, za djecu, za niz drugih stvari, kažem, jer kakva je situacija trenutno u Hrvatskoj, imate ljudi koji su u potrebi, ali su preponosni da bi tražili. Ali često puta mi u našim sredinama prepoznamo i velika je stvar kada im donesete božićni poklon. A da oni to ne traže. Tako je. Dakle, na neki način kroz taj humanitarni rad dođete, ali imamo mi niz tribina, dakle, na teme žene u politici i u društvu. Recimo, Hrvatska demokratska zajednica ima zakladu Hrvatskog državnog zavjeta, koja ima i seminar, kolokvijalni, ovo već je druga generacija u tijeku, na koji način pokušavate educirati žene i najprije ono što je osnovno kod žena, zainteresirati ih.
Dakle, nije uopće problem na neki način edukacije nego motivacije da im približite, jer često puta kad ne vide da su prihvaćene, odustaju. Dakle, to je onaj ključni problem. Što kažu muškarci u stranci? Recimo, muškarci u HDZ-u, pa moram priznati da su ponosni na svoje žene. Dakle, u svakom slučaju... I na svoje supruge i na svoje žene u udruzi. Ista stvar. Dakle, velika većina i jesu. Dakle, u paru najčešće imate i članove obitelji kao članove stranke, tako da je nerijetko i suprug i supruga i tako dalje. Ali ne bih ja to dijelila jer ja sam i aktivna članica gradskog odbora HDZ-a u Splitu. Dakle, na neki način jedna od 20 splitskih HDZ-ovaca i bez problema kad su bili naši unutarstranački izbori sam dobila velik broj glasova. Dakle, na što sam naročito ponosan. Dakle, ne bih rekla da su se kandidirale neke druge žene da ne bi prošle. Dakle, gleda se prepoznatljivost. Što biste vi savjetovali svim ženama, evo, koje nisu članice nijedne stranke, zašto bi se trebale priključiti udruzi žena Katarina Zrinski? I što ih tamo očekuje, što bi tamo trebale raditi? Ovako, naša zajednica žena na neki način počiva na obitelji kao temeljnom principu. Dakle, to je jedno od ključnih načela obitelji onakvoj koja je najbliža po definiciji katoličke crkve. To je ono što moram naglasiti. Druga stvar je značaj afirmacije žena u društveno i političkom životu. Dakle, ukoliko ste članica, možete sudjelovati u našim humanitarnim akcijama, nigdje se ne morate pojavljivati na skupovima koji su isključivo političke naravi. Dakle, možete nas se pridružiti, s nama se družiti neko vrijeme i odlučiti zapravo da li želite potpisati pristupnicu. Sasvim otvoreno. Možete li prokomentirati, s obzirom da ste evo među svojim načelima spomenuli i odgoj, ali i vjeru, što je Hrvatska u posljednjih 10 godina zapravo izgubila vjernika kao što je grad Split, brojčano? Ovako. Što mislite, zašto je to tako? Ljudi na neki način, mislim da se mijenjaju stjecajem okolnosti i na neki način ovaj brzi život, ubrzani tehnologije, dakle, gube vjeru. Na neki način gube vjeru u sebe, pa samim time ako ih se ne educira na način da imaju praktičnu vjeru, da vi odgojite zapravo svoje dijete da ode u crkvu, jer vjerujte mi, ja svoju djecu šaljem u crkvu i ne smatram da će tamo bilo što loše čuti. Dakle, katolička crkva ima jedan pogled koji je neosuđujući, ne gleda nikog preko oka i dakle, činjenica da smo pred božićno vrijeme, meni je svake godine, ovo je najljepši dio godine, kada se otvarate prema ljudima, kada palite adventske svijeće, adventski vijenac i zapravo već sad ulazimo pred sam kraj i palimo četvrtu svijeću. Dakle, uči nas opraštanju, uči nas vjeri i mislim kad se nemate nikome obratiti, da je najjednostavnije vjerojatno otići u crkvu i razgovarati na neki način sa Bogom. Mislim da svi imamo taj unutarnji glas u sebi. Tako da, takav princip, a ne zatvaranje u, ne znam, kompjutere, makar sam ja izraziti pobornik i Facebooka i svih modernih tehnologija, kažem, otvaranje samom sebi, to je princip vjere. I to je ono što mi želimo. I obitelj onakva kakva jeste, dakle, otac, majka i djeca. Jesu li na neki način političke stranke, ne mislim sad isključivo na Hrvatsku demokratsku zajednicu, nego općenito na političke stranke, krive tom doprinosu da postajemo i nekako manje vjernici, da manje vjerujemo u našu budućnost, u bolju budućnost, bolje sutra? Ovako, političke stranke se bave politikom i često puta mi miješamo, dakle, politiku i vjeru. Ono što je nama imperativ, kao recimo zajednici žena, ako govorimo o HDZ-u, jest održati obitelj onakvom kakva ona zaista jest. Jer obitelj je zajednica u kojoj se dijete odgaja. I to je ono što nama na neki način nedostaje i što recimo možda u ovom suvremenom svijetu usred poslova, obveze i svega ostalog zapostavimo. A kad vi dijete ne odgojite adekvatno, onda ga ostavljate možda da ga odgaja škola, da ga odgaja prijatelj, susjed, u najgorem slučaju to je ulica. Mi smo u Splitu imali velik broj narkomana i ovisnika i tako dalje. Ali to je onaj način kada nemate nekog da s vama razgovara. Jer obitelj je neko ko vam je tu. Bez obzira na vaše sve mane, mislim da ne možete naći nikog drugog koji bi vas mogao prihvatiti kao vaš roditelj. Tako bi trebalo zapravo i biti. Lome se koplja oko toga treba li crkva reći svoje mišljenje po bilo kojem pitanju u Republici Hrvatskoj ili bi crkva jednostavno trebala stati sa strane i ne miješati se, kako neki kažu, u politiku, odnosno u ključna pitanja.
Pazite, nezgodno je komentirati pojam crkve, jer ja sama sam dio, dakle, katoličke crkve, pogotovo župe Sveti križ u Varošu. Ja osobno nemam ništa protiv izražavanja mišljenja, jer kažem, i svećenici oduvijek u okviru svojih propovjedi propovijedaju, dakle, poučavaju narod. Dakle, to je njima na neki način i opis njihovog, nazovimo to sad u širem smislu, i radnog mjesta. Oni dok su na oltaru, oni nastupaju kao svećenici katoličke crkve. Dakle, naše evanđelje, koliko god se činilo, dakle, jednostavnim jezikom pisano, ali mislim da možete uvijek nekako izvući smisao i povezati sa aktualnom situacijom. Tako da Biblija još uvijek jest knjiga na knjigama i izvor svakojake mudrosti. Zdravstveni odgoj. Eto, to je pitanje. To je pitanje u koje su se miješali apsolutno svi. Još uvijek se lome koplja oko toga. Svakodnevno u medijima čitamo neke nove članke, neka nova mišljenja ovoga puta. Crkva nije za zdravstveni odgoj. Što vi mislite? Iskreno, je li Hrvatska sazrela za jedan takav način odgoja? Takav način odgoja u školama, i mnogi kažu, neće se ništa bitnije promijeniti. Sadrži dosta dobrih stvari, ali možda bi trebalo filtrirati neke stvari. Pazite ovako, načelno kad pokušavate prisilno bilo što uvesti, onda imate reakciju. Dakle, vjeronauk. Mislite katolički, da se o tome nije pričalo, da su se samo predmeti nekako pojavili, nekako ne bi bilo tolike bure? U predmet šire rasprave. Dakle, sve novo što uvodite, mislim da uvijek korisno provesti širu raspravu, na neki način vagati i tako dalje. Ako uspoređujete sa katoličkom crkvom, vezujem se na ranije pitanje, onda je jako važno napomenuti da je vjeronauk izborni kolegi. Dakle, ona djeca koja nisu vjernici nisu prisiljena slušati, nego ih se treba adekvatno uključiti u nastavu, bilo da je to etika ili im se osmisliti kako radi taj sat. Tako da, na neki način, ja nisam načelno protiv uključivanja primjerice kao izborni kolegi. Ako ja smijem odlučiti, dakle, za svoje dijete, govorim sad kao majka dvoje djece. Dakle, često puta se naglašava da škola ne odgaja djecu. Ovdje se to upravo suprotno tumači. Dakle, ima tu jako dobrih stvari. Međutim, ne znam da li su vodili računa o primjerenosti za pojedinu dob. Druga stvar, kad se nešto vodi kao obvezno, ako sam dobro shvatila, od prvog razreda kreće se, dakle, nekakvom tjelovježbom, doručkom, pranjem ruku. To je što se prvog razreda tiče. A onda idemo dalje po segmentima. Recimo, neke stvari u Hrvatskoj su još uvijek definirane. Mi jesmo konzervativna zemlja. Veliko većini slučajeva, velik broj katolika. Dakle, recimo, onaj princip roda i spola. Da vam mom djetetu neku u četvrtom razredu osnovne, znači moje curici je to do godine zapravo jedan predmet, kaže da se rađa sa spolom, a da može birat rod. Mm-hmm. Dakle, to je nešto što ne znam da li bih osobno sugerirala kao roditelj, pa na neki način željela bih imati priliku da o tome odlučim sama. I o trenutku, sad govorim kao roditelj, kada to uključiti odgoj djeteta. Dakle, načelno nisam isključujuća, ali kad se radi o tom obliku odgoja, voljela bih da ja donesem zadnju odluku, a ne neko umjesto mene. Treba li seksualni odgoj biti u školi? Čujte, mi smo imali biologiju. Mislim da je to bilo nekoliko sličica i to je bilo dosta davno. Je li to sasvim dovoljno ili nam sad treba više? Ja sam za edukaciju, ali kažem, ovdje je to nekako bez šire rasprave, automatski implementirano, involvirano. Dakle, seksualni odgoj je za svako dijete jedan bio bitan dio sazrijevanja. Ali svako dijete se razvija u skladu sa svojim mentalnim razvojem. Tako da ne možemo mi sad reći kad je granica za jedno dijete. Dakle, neko će ući u pubertet, ako govorimo o djetetu sa, ne znam, 12-13 godina, neko će vam tek sa 15. Neko je sa 16 potpuno sazrio, neko vam i sa 18, 19, 20 ne može. Dakle, ta dob koja je ovdje nekako ciljano postavljena, što netko mora savladati određenoj dobi, je meni pomalo neobična. Ako sam uspjela shvatiti, vi ste za referendum. Vi ste nekoliko puta istaknuli, ja želim odlučiti za svoje maloljetno dijete. Dakle, u principu, to je ono što je i crkva rekla. Funkcija obitelji i roditelja je da odgaja. Dakle, na meni je taj odgoj i na meni su te ključne odluke. Kad ću ja svoje dijete uključiti određeni dio?
Kad sam čitala malo što promiče zajednica žena Katarina Zrinska, onda sam vidjela odgoj djece i mladih, borbu protiv nasilja nad ženama i djecom, pa onda suradnja s organizacijama u promicanju prava žena. Tako je. Dakle, mi naravno u sklopu našeg programa i obilježavamo dan nasilja, međunarodni dan i hrvatski dan nasilja, borbe protiv nasilja nad ženama. Nažalost, to je takav problem da u Splitu imate jako malo sredstava uloženih u te projekte. Da li je autonomna kuća aktualna, nije. Dakle, nekako evo, bliže se lokalni izbori, pa mislim da ćemo barem uspjeti poraditi na toj temi. Žene u svakom slučaju, nažalost, još uvijek jesu slabiji spol. Dakle, prava žena da budu ravnopravne još uvijek se moraju, evo rekli smo politici, izboriti kroz kvote. Još uvijek imamo stav da žena mora preferirati obitelj iznad karijere. Ja mislim da bi svaka žena trebala odabrati za sebe. Dakle, kako se netko vidi? Netko se vidi u kući kao domaćica sa dvoje, troje, petero djece, izvrsno. Neko se vidi u visokoobrazovnim institucijama, u akademskoj zajednici. Neko se vidi čak i u škveru, na monteru, ne znam. Dakle, pitanje je izbora. Dakle, svakoj ženi omogućiti da bude ono što želi. Eto, to je moj cilj. Vi ste rekli da želite napraviti iskorak na način da dodatno ojačate položaj žena u stranci, ali i društvu. Što to zapravo znači? Na koji način vi to mislite? Pazite, sve naše tribine koje mi radimo i sva pitanja koja otvaramo su otvorena za svih koji žele doći i uključiti se u raspravu. Dakle, cilj je pozvati žene koje nisu involvirane ni u HDZ, nijednu političku stranku, da budu dobar primjer. Dakle, otvoriti pitanja. Isto tako smo stavili naše prostorije, stranke i stavili smo na stranice kontakt telefon za bilo koju ženu koja eventualno ima problem ili želi, evo ako govorimo o nasilju na ženama, porazgovarati s nekim i mi vrlo lako možemo tu osobu povezati sa, naravno, svim institucijama i osobama koje su tu. Ključna stvar je biti na raspolaganju. Dakle, da li je to danas? U pravom trenutku. Tako je. Dakle, jer onaj korak kad se vi odlučite, niko ne zna kada i kome. Dakle, nekad vam i razgovor je jedna obična kava koju sjednete u nekakvom kutku na rivi, vam može značiti više nego 10 sati aktivnog, ne znam, edukacije, seminara ili bilo čega drugog. Dakle, biti spreman, biti na raspolaganju, danas je ključni termin. O zajednici žena Katarina Zrinski govorit ćemo i u nastavku emisije. Štovani gledatelji, ostanite i u drugom dijelu emisije Osvrt u našem društvu. Na tisuće ljudi svakodnevno pati uslijed bolova u kralježnici s globovima i proširenim venama zbog neprimjerene obuće. Rješenje za njihove probleme je obuća dr. Luigi. S obzirom na tvoje zdravstvene probleme. S obzirom na bolove u kralježnici s globovima i proširenim venama, jednostavno se nisam mogla kretati. Otkad nosim obuću dr. Luigi, koju mi je naravno preporučio moj liječnik, osjećam se kao nova. Ostvarite svoje snove. Za vrhunsko školovanje ne morate odlaziti u svijet. TV Akademija vas čeka u Splitu. Postanite vrhunski voditelj, snimatelj, montažer, producent. Informirajte se i za ostale smjerove multimedijskog izraza. Daj pet za znakova svijet! Dobro, Amadeus, čuvajte nas, pazite nas, jesu naša srca paha. Od dečki, od cure, i vaša nam se pomoć treba, da rastemo bez straha. Da rastemo bez straha. Idemo! Poštujte naše znakove! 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 Eurodau Split, vaš najveći Volkswagen partner u Dalmaciji. Dragi Miki Mraz, ovaj Božić želim besplatnu televiziju za sebe, za muža, za sina. Ej, šta je ovo? Ajmo brže! Bnet predstavlja
Miki Beneti kao Miki Mraz u najdirljivijoj priči Božićni paketi. A, vega, mali rastik u gljiva. O, dreće. Okej, da vama zapaketiram. Ovaj Božić uzmi Benet paket i besplatno gledaj televiziju 6 mjeseci. Uz to izaberi bilo koji tematski ili HD paket po izboru. Gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Osvrta. Sa mnom u društvu je i dalje Marija Boban, nacionalna predsjednica zajednice žena Katarina Zrinski i pročelnica katedre za ekonomske i financijske znanosti Pravnog fakulteta u Splitu. Gospođo Boban, zajednica žena Katarina Zrinski na nacionalnoj razini funkcionira od 20. veljače 99. godine. Tako je, dakle, ono što je zanimljivo je da je osnovana u Splitu. Eto, jedan mali odmak od Zagreba. Znači, da su Spličanke prve prepoznale probleme žena i zajednice općenito. Moram, na to sam naročito i ponosna. I evo, nakon 4 predsjednice, mislim da ste već rekli, Nevena, dakle, između kojih je Jadranka Kosor, Bjanka Matković, Karmela Caparin i moja prethodnica, dakle, gospođa Katarina Fuček, evo Spličanke. Dakle, jedan mali odmak, jedan mali dašak Dalmacije, dakle nekakav povratak korijenima. Ono što se trudim da budem dostojna tog zvanja. Jesu li vam možda vaše prethodnice dale kakav savjet kad ste postali predsjednica? Gospođa Katarina Fuček mi je izrazito bila na usluzi prilikom, dakle, same afirmacije kampanje i moram priznati da i sad često puta se čujemo i tražim savjet, ali nema tu nekog konkretnog pametnog savjeta, što mi odmah i rekla. Svako ima svoj stil. Moj stil je bio povezivanje, pa tako da smo velika većina žena i ja bile Facebook prijateljice, čak i puno prije moje ideje, recimo, da se uopće kandidiram. Mm-hmm. Tako da, danas to povezivanje je puno jednostavnije. Ali ako znate slušati, ako ste na neki način prisutni, aktivni, na raspolaganju, mislim da onda ne možete ne uspjeti. Što žene očekuju od vas kao predsjednice u vašem mandatu? Prvenstveno afirmaciju žena. Dakle, na predsjedništvu koje je održano prije 20 dana u Zagrebu, gdje imam 10 članica koje su izabrane na skupštini, ja sam 10. Kao predsjednica, istaknuto je, dakle, veća afirmacija žena i one naglašavaju potrebu kvote od 40%. Dakle, do sada je sve bilo 20%. Sve stranke će se morati pridržavati te kvote u svibnju na lokalnim izborima. Inače, 20%, ali inače je preporuka da se krene na kvotu od 40%, koja bi trebala biti preporuka još uvijek, a u buduće, nadam se, u nekom skorim roku bi trebala biti, recimo, i preporuka. Ono što se one žele vidjeti je da se ne stavi po toj kvoti žene na dva zadnja mjesta. Znate, da bi se zadovoljila. Nego na neki način aktivno zebra s tim principom, ako me razumijete, dakle, da su podjednako zastupljene, a ne čisto radi matematike, radi broja. A imate primjerice, kad govorim i o Splitu i o nacionalnoj razini, od načelnica, od gradonačelnica, dakle, imamo, evo, ponosno moram reći, našu članicu predsjedništva, gradonačelnicu Knina, gospođu Josipu Rimac, koja, recimo, jedna izvanredna žena. U predsjedništvu imate, to je isto moja Katarina, jer sve žene su koje su članice, dakle su automatski članice zajednice žena. Tu u Splitu imam inženjerki, odvjetnica na zagrebačkoj razini. Ista stvar u Slavoniji, dakle od domaćica, od ekonomistica, pravnica. Dakle, žene različitih profila, ali kažem, svaka nekako uklapa se svojim djelovanjem u mozaik. Jer kad imate niz različitih ljudi, imate različite ideje i ono što je ključno da im dopustite slobodu. Da komentiraju, da rade i kad date motivaciju, sve one odrade i vjerujte mi, volonterski. Jer rad u zajednici žena nema honorara i svo vrijeme koje vi poklanjate radu, dakle, oduzimate od vlastite obitelji. Ja sam od srca zahvalna na svakoj minuti koje posvećuju. To je isto zajednici. Na politiku i lokalne izbore ćemo se još vratiti. Važni su i humanitarni projekti koji su u cilju, a to je, ako sam dobro primijetila, prikupljanje novca za mali dom, prihvatilište za djecu s invaliditetom u Keniji, koje vodi fra Miro Babić. Tako je, ta akcija je zapravo uvijek u tijeku, jer je broj računa objavljen, imamo
dakle, i kontakt podatke za sve zainteresirane rade, ih možemo i proslijediti. Naravno, vidljivo je i na Facebooku. Fra Miro Babić je dugi niz godina u misijama u Keniji. Kako je bio sada tu, organizirali smo mu kinoprojekcije diljem Hrvatske. Dakle, moje žene, moje Katarine su ga ugostile u preko 13 gradova. I on je jednostavno bio oduševljen. Evo sad malo imam slobodu da govorim o njegovo ime. Jer mi smo snosili sve troškove. Od dvorana, od puta, od smještaja. Dakle, bilo da je to samostan, bilo da je to hotel. Kinoprojekcija je bila kinoprojekcija filma o malom domu. Išla na donatorskom principu, dakle onome što on radi i u što će zapravo uložiti. Kad vi vidite jednu mladu osobu, Fra Miro, ima 37 godina, koji je posvećen tako poslu da radi s ljudima o potrebama, djeci sa invaliditetom, onima koji su najpotrebniji, dakle dogodi se da vam se srce otvori. I moram priznati da ta akcija traje već nekoliko godina i da se nadam da će odaziv biti sve veći i veći, jer to nije nešto što prestaje. Što se tiče samih ostalih projekata, pretpostavljam su još neki projekti u cilju. Dakle, kada govorimo o projektima, ne prestaju. Nažalost, imate i niz obitelji koje su u potrebama, tako da smo sad obišli i djecu branitelja. Obišli smo na neki način sve one koji su u potrebi da im se pomogne. Međutim, oni žele ostati anonimni. Dakle, većina naših akcija koje su božićne nisu uslikane, niti su na neki način javne, jer morate poštivati privatnost ljudi. Dakle, često puta ne želite zarađivati na tom principu. Organizirat ćemo sljedeće godine jedan humanitarni koncert, evo sad samo najavi, ne bih o detaljima. Ja se nadam da će se velika većina zvijezda i odazvati, jer to je najbrži način da prikupite novac ako imate i telefon za pomoć i tako dalje, jer osobna donacija je uvijek teža. S druge strane, imali smo jedan simboličan projekt bez troškova. Dakle, žene HDZ-a od srca za Vukovar. Kako i mi svi u Hrvatskoj isto vrijeme palimo svijeće, tako smo se dogovorili u 6 sati poslije podne. Svi smo zapalili niz svijeća u obliku srca. Dakle, u cijeloj Hrvatskoj isto vrijeme to je bio jedan osjećaj kada je Facebook stranicu preplavio niz slika s pozdravima iz različitih gradova. Predivno. Spomenuli ste, dakle, Vukovar. Ovih dana aktualna je tema registra branitelja. Što mislite o objavi registra branitelja? Kako sam shvatila, Hrvatska demokratska zajednica nije bila za tu opciju. Dakle, on je, nažalost, kažem nažalost, jutros objavljen. Pazite, on je skup i niz osobnih podataka. Ono što je ključno, a sad me već pitate i stručno, ne znam koliko je to vezano uz temu zajednice žena, ali moj doktorat je bio zaštita osobnih podataka. Dakle, ključna stvar je da osobni podatak je bilo koji podatak koji možete povezati s određenim osobom. I sam zakon o zaštiti osobnih podataka eksplicitno kaže da se takvi podaci mogu objaviti isključivo uz privolu osobe. Jer današnje tehnologije, današnji svijet sve više zadire u privatnost. Koliko znam, i vi ste studirali pravo, tako da znate i da u samom Ustavu se garantira zaštita osobnih podataka, da je taj zakon izveden u samog Ustava Republike Hrvatske. Tako da, kad vi objavljujete određene podatke, ja se uvijek pitam, pravo pristupa da, ali pravo na objavu, da li je to samo na osobi ili na nekom trećem? Dakle, pojam javnog interesa na koji se često puta pozivaju jest pravo na pristup informacijama, pravo na informiranje, pravo da javnost mora znati. Međutim, gdje taj javni interes prestaje? Inspekcijski nadzor pak, dakle kontrola, bi bio jedan kvalitetan pristup u kojem bi se moglo revidirati. Mi građani ćemo pročitati. Ali tko je ta osoba? Koliko ona želi biti prisutna na tome, da ili ne, mislim da to osoba mora sama odlučiti, a ne neko umjesto nje. Ali pazite, to je moje osobno mišljenje. O tome će se još govoriti. Bližimo se kraju ove emisije. Za kraj spomenut ćemo lokalne izbore. Dakle, aktualna tema, kad će Hrvatska demokratska zajednica istaknuti svog člana ili članicu za lokalne izbore za gradonačelnika? Evo ovako, to je najaktualnije pitanje trenutno u Splitu, ali ja moram priznati da imamo... Zašto stranka odugovlači? Imamo znači... žar ekonomije u sebi. Moram priznati da smo bez kampanje dobili najbolju kampanju. Dakle, sad je najveći interes upravo za tim da se istakne kandidat. Dakle, da smo ga istakli prije mjesec dana, vjerojatno to ne bi bilo ni u pola žarištu zanimanja. Borba kvalitetnih ljudi,
dakle aktualno promoviranje unutar stranke dok je u tijeku. Dakle, dok ne izađemo sa jednim imenom i vjerujte mi, kad izađe, svi ćemo stajati za tog imena. To je ono što je osnovno. Dakle, gradski odbor u ovom slučaju HDZ-a u Splitu se još nije sastao po tom pitanju i naravno kad se sastane glasa i donosi odluku. Ono što je nama osobito zanimljivo jesu ostali protukandidati. Pa vidite da je već situacija u SDP-u na predomišljanju. Mm-hmm. Dakle, u Splitu je već bilo komentara, u Zagrebu, koliko vidim, već je kandidat i promijenjen. Dakle, mi nismo išli na neki način tako daleko, nego smo radije tu konkurenciju ostavili unutar stranke. Možete li nam potvrditi da će kandidat doći iz redova Hrvatske demokratske zajednice, da neće biti sa strane? Ovako, iz nekih drugih stranaka. Ovako stavljate me u nezgodnu situaciju da potvrđujem. Dakle, kako se postaje članom određene stranke? Potpisivanjem pristupnice. Dakle, ako me možete razumjeti u ovoj situaciji, možete i vi sutra doći do naše stranke, ispuniti pristupnicu i postati članom. Što se toga tiče, ja vjerujem da naša... konkretnija, s obzirom da se u medijima konstantno provlači ime sadašnje dogradonačelnice Anđelke Visković, hoćemo li možda nju vidjeti na tom mjestu, na mjestu kandidata? Ovako, dok vam se gradski odbor ne sastane, dok se kandidati ne prikupe, a vi znate da su uvijek naši izbori u Splitu osobito zanimljivi, ako se sjećate od stranačkih. Tako da ja očekujem da će biti aktualno i da će biti borba. I činjenica da mi biramo najbolje kandidata meni daje motivaciju da vjerujem da ćemo imati izvrsne rezultate na ovim izborima. Zalažete li se za ženu? Možda na tom mjestu? Ono što vam moram reći, da u ovoj situaciji ili gradonačelnik ili gradonačelnica, nama je cilj da to bude osoba koja će povesti ovaj grad. Ono što Split zaslužuje je da bude metropola kulture. Da to bude jedno središte Dalmacije, da mi Splitu vratimo sjaj. Mislim da je to ono što svi želimo. Tako da HDZ u ovom slučaju zaista radi na tome da ima osobu koja to može provesti u djelo. Tako da ovdje opet govorim, nije samo spol u pitanju. Dakle, da to bude prava osoba na pravom mjestu s kojom ćemo se svi ponositi i s ponosom istaknuti da je to naš gradonačelnik ili gradonačelnica. Mislim da je to u ovom slučaju najvažnije. Hoće li Hrvatska demokratska zajednica ispuniti kvotu za žene? Ovako, moram pohvaliti našeg tajnika, glavnog tajnika stranke, gospodina Milijana Brkića, koji je uključio sve žene svojim vlastitim dopisom, svim županijskim odborima, da se uključe sve žene koje su županijske predsjednice, dakle već u same izborne stožere. A izborni stožeri donose ključne odluke. Dakle, već ta afirmacija meni daje veliku nadu, da mi smo još uvijek izašli ni sa listama, da će se uvelike to ispoštovati. Naravno, uvijek u okviru mogućnosti, jer nemate u svim sredinama jednaku afirmaciju žena. Dakle, u Splitu možete malo pogledati članice gradskog odbora, zaista imate jednu eminentnu skupinu. Igrom slučaja, zaista od liječnice, pravnice, inženjerke građevine, dakle imate onako cijeli spektar osoba. U drugim sredinama možda nemate toliko afirmiranih ljudi. Ja vjerujem da će se to ispoštovati u velikom broju. Mnogi kažu da se žene u politici zapravo trebaju na neki način laktariti za svoje položaje. Je li to istina? I što biste vi poručili svim ženama, posebice sad pred lokalne izbore? Kažem, budite svoje, imajte mišljenje. Jer izbori su svake 4 godine lokalni. Zatim vam opet dolaze parlamentarni. Dakle, budite svoji, izgradite sebe u određenom području. Ono što ja mislim ljudi više ne žele, to su politički profesionalci. Dakle, žele prepoznati osobu. Osobu koja ima karizmu, osobu koja ima ime i prezime, jer jedino tako ste autentični. Dakle, da predstavljate ono što govorite. Dakle, ono što je bitno jeste da ljudi to prepoznaju. Pogotovo, evo, vi ste spominjali izbore za grad Split. To je mala sredina. Koliko god mi govorili da je Split veliki grad, radi se o takvoj sredini u kojoj mi možemo nekog i prepoznati i poznavati korijene i na neki način komentirati. Dakle, pogotovo gradonačelnik je zapravo osoba. Dakle, birate osobu. Tako da ženama uvijek savjetujem i to je ključno. Budite svoje. I evo za kraj možete pozvati sve žene koje žele nešto više saznati o ovoj zajednici, gdje se mogu priključiti, kako, na koji način, gdje mogu dobiti više informacija. Dakle, već na samom Googlu, koji je, jel tako, Google sve zna, da ne diktiramo mailove, dakle zajednica žena Katarina Zrinski,
rezultat vam je već prvi. Isto tako ako je na Splitu, dakle zajednica žena Katarina Zrinski grada Splita. Dakle, možete već klikom vidjeti e-mail podatke, broj telefona na koji redovito odgovaramo i isto stvarno poslati poruku. Čak i ako nemate, kažem, Facebook, imate fiksni telefon, dakle mobiteli su ipak nešto malo skuplji, imate naš ured u gradskom odboru HDZ u Splitu, imamo tajnicu koja će vam biti na raspolaganju za sve odgovore i naravno za prosljeđivanje. Možete popiti kavu sa mnom ako ih to zanima, dobiti više informacije od 8 do 4. Bez ikakvih problema. Vjerujem, svi su dobrodošli. Vjerujem da nas očekuje zanimljiva 2013. godina i u politici i kad je naravno o ženama ali muškarcima riječ, a bit će zanimljivo pratiti i ostale projekte, tek ste postali predsjednica. Ja se nadam da ću još dobiti priliku jer mi je bilo jako ugodno s vama u razgovoru. Hvala lijepo još jednom na gostovanju. Hvala vama. Štovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Osvrt. Pozivam vas da ostatku večeri ostanete uz program televizije Jadran. Srdačan pozdrav i laku noć. Laku noć.